veliki iskorak u uređivanju kompletnog sustava. Što vi očekujete, što znate za sad o njemu? Vjerujem da će zaista doći do nekog uređenja sustava. Dakle, mi smo razgovarali sa sindikatima i sada kada je napokon taj tekst utvrđen na vladi, nastavit ćemo te razgovore jer je puno lakše razgovarati kad znaš konkretno o čemu, međutim neki obrisi su već i sada postojali. I iz sindikata dolaze brojne zamjerke oko kojih se u dobrom dijelu slažemo. Naprimjer, ocjenjivanje koje je uvelike prepušteno diskreciji. Diskrecijsko ocjenjivanje. Nadalje, sindikati upozoravaju da se ovakvim prijedlogom zakona u ovom obliku kako je išao prema van, uvelike ograničava sindikalno, odnosno kolektivno pregovaranje. Problem je što se neke stvari koje se tiču javnog sektora, nauštrb direktno državne službe, dakle kada govorimo o javnim službama, uređuju bez da se ima u vidu činjenica da na području javnih službi, evo primjerice zdravstva, postoje konkurentski sustavi koji doktore mogu oteti iz javne službe. I način na koji se uređuje uopće ne osigurava da se to neće i u buduće događati, da nam najbolji liječnici bježe iz javnih bolnica u privatne bolnice zbog toga što će tamo imati bolje uvjete rada ili bolja primanja. Dakle, ovaj zakon, bez obzira što je to potrebno i što je došlo vrijeme da se stvari konačno sustavno urede, nisam siguran da će problem riješiti, da pače u određenim segmentima će, pogotovo tamo gdje se ostavlja ona diskrecija koju sam spominjao, potencijalno rezultirati novim kaosom. Mi ćemo u danima koji su pred nama, prije nego što se o tome bude raspravljalo i glasalo u Hrvatskom saboru, razgovarati sa sindikatima i neke njihove primjedbe ćemo onda pretočiti i u amandmane za koje ćemo tražiti da se glasa i nadam se da će vlada ovdje imati više sluha nego što je primjerice imala kod amandmana za proračun gdje je usvojeno otprilike 2,5% onoga što su zastupnici predložili.